Što je blagi potres? Blagi potres mozga je blaga ozljeda glave. Općenito je uzrokova manjim udarcem u glavu, što uzrokuje pomicanje mozga unutar lubanje. Pokret može mijenjati funkciju mozga u određenom vremenskom razdoblju. Osoba s blagim potresom obično neće podnijeti potpuni gubitak svijesti, iako će većina ljudi doživjeti neke neurološke simptome. Ti simptomi uključuju glavobolju, gubitak pamćenja i ravnotežu. Može postojati niz uzroka za ovu vrstu ozljede glave. Obično, blagi potres mozga uzrokovanje automobilskom nesrećom ili padom, što rezultira teškim udarcem u glavu. Sportaši su posebno skloniji blagim potresima, jer sportovi obično uključuju česte iznenadne pokrete. Ovi nagli pokrati mogu dovesti do sudara s osobom u blizini ili stvari u bilo koje vrijeme, što može uzrokovati brzi udar glave. U nekim slučajevima, potres mozga uzrokovanje napadom ili nasilnim napadom. Svaka osoba s blagim potresom obično će reagirati drugačije. Neki ljudi mogu osjetiti glavobolju ili neki stupanj gubitka pamćenja i zbunjenosti. Također mogu postojati vrtoglavica i poteškoće pri održavanju ravnoteže. Ostali simptomi mogu uključivati zvukove zvona u ušima, mučninu i gutanje govora. Simptomi možda neće biti vidljivi u početku i mogu se razviti tijekom određenog vremena nakon ozljede. Maloj djeci s potresom treba dati posebnu pozornost padovi i ozljede na igralištu su neki od najtipičnijih uzroka ove vrste ozljeda kod djeteta. Budući da su dječji mozgovi osjetljiviji od odraslih, važno je ne pocijenjivati težinu čak i blagog potresa mozga. Djeca možda neće moći komunicirati da su povrijeđena na isti način kao i odrasla osoba, iako mogu imati iste simptome. Neki dodatni simptomi koji se traže kod djeteta mogu uključivati razdražljivost, nedostatak interesa za omiljene aktivnosti, umor i promjene u obrazcima spavanja. Kompjuterizirana tomografija, CT, ili magnetska rezonancija, magnetska rezonancija, općenito će se raditi na osobi s blagim potresom mozga. Ovi diagnostički testovi mogu pružiti detaljne slike mozga i obavijestiti liječnika o ozbiljnosti ozljede. Mnogi ljudi s potresom će biti primljeni u bolnicu preko noći, kako bi osigurali da je njihovo stanje stabilno. Općenito za blagu u ozljedu, potresni tretma može uključivati odmor, izbjegavanje napornih aktivnosti i uzimanje lijekova protiv bolova prema potrebi. U slučaju ozbiljnih komplikacija kao što su krvaranje lubanje ili mozga, može se dati naprednije liječenje.